gosti, ljubitelji folklora, dobrodošli u Buku na četvrtu folklornu manifestaciju Blago čuvam, blago se dičim, organizacije Kulturno-umjetničkog društva Milko Cepelić. Posebno smo radosni i zahvalni što i ove godine imamo priliku pokazati ljepotu i bogatstvo tradicije. Folklor je mnogo više od pjesme, plesa, glazbe i nošnje. Folklor je dio kulture, tradicije i običaja. A svoj dio toga bogatstva danas će nam pokazati 6 kulturno-umjetničkih društava. Prije početka programa, samo kratka obavijest da će nam se umjesto najavljenih društava iz Osijeka i Selaca pridružiti gosti iz Viškovaca i Piškorevaca. A sada, u ime domaćina KUD-a Milko Cepelić, obratit će nam se gospođica Karla Jagodin, predsjednica KUD-a. Dobra večer svima. Želim vas pozdraviti u ime svih članova KUD-a Milko Cepelić i zahvaliti vam na dolasku. Zahvaliti vam na nesebičnoj podršci sve ove godine i pri organizaciji smotre i u radu našeg društva. Hvala svakoj našoj udruzi koja nam sve ove godine pomaže. Svakom malom i velikom poduzetniku koji nas podržavaju, najstarijoj baki i djedu ovdje koji su nas naučili čuvati sve ovo i najmlađem djetetu na kojeg ćemo mi to prenijeti. Hvala svakome od vas na svakoj riječi podrške, hvali, ispečenom kolaču i žrtvi koju podnesete da bi naša zajednica bila velika i pokazala što se sve može kad proradi šokački inat. Hvala vam svima što ste nam omogućili i ovogodišnju smotru folklora, blago čuvam, blago se dičim. Mi ćemo se nastaviti truditi i naše blago što bolje čuvati i njime se dičiti. Nadamo se da ćete uživati u večerašnjem programu i nemojte štedjeti dlanove. Hvala vam. Četvrtu kulturnu manifestaciju Blago čuvam, blagom se dičim otvorit će naši najmlađi čuvari tradicije, članovi dječje sekcije KUD-a Milko Cepelić. Djeca će nastupiti sa spletom igara i pjesama Ja i Mato jedno tele, Gdje si bila curice, Lončića, Ringe Raja, Strino Rodo i Žmire. Voditeljica dječje skupine Karla Jagodin. Velikim pljeskom podržimo naše najmlađe. Ja imam do jednu kuru, pa jedan
što? Evo vidiš to? Spletom kola i pjesama. Aj Ivo Mandu na livadi ljubi, žita, tape, kabanica, tandora i bečarac. Voditeljica odrasle skupine je Martina Savo, a umjetnički suradnik Mirko Mihaljević. Osjećajte se ugodno i nemojte štedjeti dlanove. Velikim pljeskom pozdravite naše domaćine. Bye.
općine Jakšić i Požeško-slavonske županije. Sudjelovao je na mnogobrojnim smotrama, humanitarnim koncertima i susretima folklora diljem Hrvatske, na đakovačkim vezovima, vinkovačkim jesenima, te nekoliko puta na susretima hrvatskih folklornih ansambala i izvornih skupina. Etnografsko blago društvo prenosi i izvan granica Hrvatske, na gostovanjima u Slovačkoj, Mađarskoj, Francuskoj, Srbiji, Bosni i Hercegovini. Danas društvo broji 50 članova, i to u 4 grupe. Folklorna velika skupina, mala skupina, muška pjevačka skupina i tamburaški orkestar. Voditelji pjevačkih i plesačkih skupina su Marijan Grubešić, Miroslav Kindler i Jana Mauser. Društvo će nam se predstaviti spletom pjesama i kola Slavonije. Velikim pljeskom zaželimo dobrodošlicu našim gostima. Thank you.
umjetničkom društvu Jakšić, te na pozornicu pozivamo članove KUD-a Zora iz Piškorevaca. Bogatstvo folklorne tradicije, pjesme, plesa i mnoštvo različitih nošnji predečeno je u KUD Zora iz Piškorevaca, čija bogata povijest seže još u 1927. godinu, kada društvo započinje s radom kao pjevačka skupina, a s vremenom su stvoreni uvjeti za rad plesne i tamburaške sekcije. Zora je jedno od najstarijih društava na području Đakovštine, a svojim radom i upornošću iz naraštaja u naraštaj prenose više stoljetnu kulturu, tradiciju i običaje svoga mjesta. Baš zbog upornosti i očuvanja kulturnog nasljeđa svojih djedova i pradjedova, društvo je prepoznatljivo po izvornosti svoga kraja, Đakovštine i ovog dijela Slavonije. Društvo trenutno broji 50 članova, podijeljenih u prvu plesnu sekciju, pjevačku sekciju te dječju sekciju. Zora veliku pozornost pridaje najmlađim uzrastima, koji će vremenom kroz rad nastaviti tradiciju i opstojnost već postignutih tekovina društva. Zora je domaćin dvije kulturno-folklorne manifestacije, i to su Piškorevački sokaci, smotre folklora za odrasle folklorne skupine, koja se održava krajem mjeseca kolovoza, i dječje smotre Svete Lucije, koja se održava uoči blagdana Svete Lucije, te gastromanifestacije Tačkijada, koja se održava početkom mjeseca rujna. Umjetnički voditelj KUD-a je Matko Ručević, a društvo će se predstaviti običajem ispraćanja guva i svatova. Pljeskom pozdravimo naše drage goste. Malo ću slagat, pa dobro je. Mladenci će ispraviti kako budu broja. E sad,
Lipo, Sjerudina iz sredine kreće. Naš kum dariva naše mladence da čujemo. Sa šest, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, pravi. Ima krive zube pa ne može uvijek. Lažnja. Nik. Ti si lažnja. Vidi. Pa jedan je od Đakovački vezu. Lažeš. Franci ovdje je ovdje. Ajde. Ajde. Eto su po Sašku. Zariva četiri dijova Dukata i dva su posadili kad su išli u svaku. Lažeš. Kada smo mi dali? Nismo posadili. Mi smo prodali onu krmaču što se slomila i čorav u kobilku. Eto sad, ako ćeš sad, evo ja ću još dva. Čekaj, jel imam još tvoju torbicu? Možete ti nas pitat? Jel imam u torbice još koju? Ti ćeš nas, da smo mi sjerotinja. Ajde, a te dao pa ti evo kreni, nema kućiške. Morske, nemoj više dolo ovaj dvijedano, nemoj. Ja još šta, dva, jedan, dva. I što se kaže, šećer na kraju. E sad, ajde Čavo da ti pokaži. Čavo, Dariva, Mladence, sa tri velika. Ajde Čavo, Čavo, Čavo. Sa tri velika lanka. Dobro, slođe na prava, Čavo, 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 Čavo. Svi tu, ode Čavo. Čači, ajde na lajna ligu, slođe. Ovi su sami. Da ja umoram i malo. Nika Boga! Nika Boga!
iz KUD-a Ivan Tišov iz Viškovaca. KUD Ivan Tišov osnovan je 1993. godine. Kroz društvo je prošlo 100 članova, a danas broji oko 50. Djelatnost društva je očuvanje i prezentiranje izvornog folklora, pjesama, plesova i narodnih običaja. Isto tako njegovi pučko crkveno pjevanje, koje članovi rado prihvaćaju. Društvo ima i svoju smotru, u Viškovce pri Žetu, koju smo ove godine održali po 13. put, te po prvi put ove godine dječju smotru Malo kolo na Udvaju. Društvo djeluje u dvije plesne sekcije, mlađa i starija plesna sekcija. Isto tako, u sklopu društva djeluje i Taburaška škola. Sudjelovali su na brojnim smotrama folklora diljem Lijepe naše, ali i u Bosni i Hercegovini i Srbiji. Voditelj plesne sekcije je Mato Ručević, a voditelj Taburaške škole Tomislav Sejter. Društvo će nam se predstaviti s pletom Neven Vene, Žita, Kalendari, Nebesko kolo, Kopa Cupa, Povraćanac i Bečanac. Zaželimo dobrodošlicu gostima iz Viškovaca. Se mi broja, slovo moja šalela, ne zna se mi.
Hvala Kudu Ivan Tišo na ovom lijepom prigradu. A sada će nam se na pozornicu predstaviti i muška pjevačka skupina Kuda Slavonija iz Jakšića. Muška pjevačka skupina Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Slavonija Jakšić djeluje unutar svoga društva. Da smotri a kapela pjevaju u Biškupcima nekoliko puta izabrani su od strane stručnog žirija kao najbolja skupina. Da predstavljaju našu županiju na prvim susretima mladih vokalnih sastava. Od tada bilježe nekoliko atraktivnih nastupa diljem Lijepe naše. Voditelj pjevačke skupine je gospodin Miroslav Kindler. Gosti će nam izvesti tri pjesme, te ih pozdravimo velikim pljeskom.
naši dragi susjedi iz Koritne. Kud Vesela Šokadija Koritna se do sada predstavio na mnogobrojnim smotrama folklora diljem Lijepe naše inozemstva. Na Međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, Državnoj smotri folklora u Vinkovcima, Državnoj smotri folklora u Metkoviću, susretu hrvatskih folklornih ansambala i izvornih skupina u kategoriji izvorni folklor u Sisku, Međunarodnoj smotri folklora u Italiji, smotri folklora u Tolisi, Međunarodnoj smotri folklora, Balkanski festival u Makedoniji, Međunarodni festival folklora i glazbe u Crnoj Gori, Međunarodni susret čuvara hrvatske etno baštine u Študardu, te mnogobrojni drugi nastupi. Na jubilarnom 30. susretu hrvatskih folklornih ansambala i izvornih skupina, koji je održan u Županiji od troslanog stručnog povjerenstva, Kud Vesela Šokadija osvojio je drugo mjesto, koja je kruna njihovu u dugogodišnjem radu. Tijekom godine društvo organizira smotru folklora, poklade su Milo Janje moje, a voditelj društva je Nosim Neradić. Društvo će nam se predstaviti pjesmama i plesovima sela Koritne pod nazivom Koritna je selo u tri kraja. Pozdravimo naše goste iz Koritne. Pomoći. Kada pjevam ja i moja druga.
Nastupom veselih Koričana došli smo do kraja današnjeg programa. Pozdravimo još jednom velikim pljeskom sve sudionike smotre Blago čuvam, blagom se dičim. Kulturno-umjetničkog društva Milko Cepelić. Posebno bismo se željeli zahvaliti našem dragom župniku, velečasnom Ivanu Markoviću, koji je kao i svake godine uveličao program naše manifestacije svečanom mislom zahvalnicom i podržava nas u svakom pogledu. Molimo ga da dođe na pozorni. Zahvaljujem vam svima što ste naši gosti. Vidimo se dogodine.